tumačila i u hrvatskom jeziku u kojem postoji zamjenska riječ junak. Tijekom vremena riječ heroj sve se češće koristila u najrazličitijim prigodama, pa su tako proširivana izvorna značenja pojma. U tom općem značenju herojem se danas naziva osobu koja se iskazala iznimnim postignućem ili iznimnom nesebičnošću, hrabrošću i požrtvovnošću u bilo kojem obliku javnog života i djelovanja. O društvenom značenju herojstva te njegovoj rasprostranjenoj utjecajnosti u različitim djelovanjima i situacijama svjedoči to što su herojstvo u gotovo svim zemljama već odavno institucionalizirala državna i nevladina tijela, te da ono u svijetu predstavlja posebnu umjetničku vrstu u književnosti i glazbi. Isto tako, zbog njegova govornog značenja i utjecajnosti, fenomen herojstva na različite su načine zlorabili pojedinci, organizacije i vladajući režimi. Najteže sustavne manipulacije herojstvom svakako su počinili totalitarni režimi. Primjerice, jugoslavenski komunistički diktator Josip Broz Tito priskrbio je sebi službeni status trostrukog heroja. A njegov režim uveo je između ostaloga apsurdni pojam i priznanje grad heroj. Ova knjiga u kojoj su objavljene sudbine 19 heroja hrvatskog domovinskog rata najizravnije se protivi hrvatskom bijegu od istine. Iz ovih se svjedočanstava mogu jasno prepoznavati kako samo herojsko doba hrvatske povijesti, tako i pojedinačna herojstva, ne samo ljudi spomenuti u ovoj knjizi, nego i herojstvo više tisuća ratnih junaka čija iskustva i sudbine svakako u buduće vrijedi i nadalje istraživati i javno promovirati. Stoga je jedan od glavnih ciljeva ove knjige poticanje daljnjeg prikupljanja svjedočanstava mnogobrojnih hrvatskih heroja koji još samozatajno žive među nama, te poticanje istraživanja sudbina barem nekoliko tisuća heroja koji su poginuli tijekom hrvatskog domovinskog rata ili su umrli nakon završetka rata. Ne zaboravimo, naš je civilizacijski duh, kao i duh prema samosvjesnoj budućnosti, da svi heroji i njihova herojska djela postanu ponosni dio hrvatskog javnog života. Većina ovdje objavljenih svjedočanstava Tomski je zabilježena 1995. godine u pojedinačnim intervjuima s preživljenim herojima, a drugi je dio nastao istraživanjem različitih dostupnih, tiskanih i elektroničkih izvora. Tijekom intervjua i istraživanja došlo se do djelomičnih spoznaja o nizu drugih javno prešućenih hrvatskih heroja, čije će cjelovitije istražene herojske sudbine biti objavljene u narednim knjigama. Posebna hrvatska herojska tema jesu stranci, koji su na nedokučiv način 1991. godine prepoznali hrvatsko herojsko doba i u relativno velikom broju došli braniti Hrvatsku. Ali ta je tema ostala izvan sustavnih istraživanja i javne prepoznatljivosti, a dostupni su samo neki najosnovniji i nepotpuni podaci ili procjene. Službeni izvori govore o 456 stranaca kojima je priznat status hrvatskog branitelja. Udruzi stranih dobrovoljaca Domovinskog rata tvrde da je prema njihovom još nedovršenom popisu Hrvatsku došlo braniti najmanje 650 stranaca, od kojih je najmanje 66 poginulo. Stranci su u Hrvatsku pristizali uglavnom 1991. godine iz čak 35 zemalja i sa svih kontinenta. Zanimljivo je da ih je uvjerljivo najviše došlo iz Engleske, 139, pa potom iz Francuske, 73, Njemačke, 63, Mađarske, 33, Nizozemske, 27, SAD-a, 17, Australije, 15, itd. Iako nema cjelovitih istraživanja o razlozima i motivima dolaska stranaca u obranu Hrvatske, prema brojnim iskazima njihovih subojotnika, nedvojbeno je kako je velika većina došla dragovoljno i bez posebnog
vojnog iskustva. Na taj se način, prema godini dolaska 1991. okolnostima u koje se dolazilo i osnovnom motivu znatnog broja stranaca koji su došli braniti Hrvatsku te zbog načelnih razloga, može utemeljeno pretpostaviti da hrvatsko herojsko doba nije samo hrvatska vrijednost, nego i istovremeno pripada i univerzalnom herojstvu u svakom pogledu. To bi trebao biti dostatan razlog da se i ova tema o herojstvu stranaca u hrvatskom domovinskom ratu sustavno istraži i također postane ponosni dio javnog života u Hrvatskoj i diljem svijeta. Reći nekoliko riječi o njoj, te zahvaliti autoru na njegovu veliku
12 svjedočanstava nastalih ciljanim intervjuima s dragovoljcima iz Domovinskog rata. Violetom Antolić Viki, Tomasom Krolem, Tomom Ircem, Borisom Prebegom, Božom Šare, Oranom Kliškićem, Antonijem Nenadom Bajerom Bočom, Milom Starčevićem, Mladenom Rogićem, Željkom Bešlićem, Vladimirom Kratićem, Marijanom Papićem, Stjepanom Sabljakom, Ljubomirom Vukom Dedom, Davorom Kajićem, Draganom Luketićem, Đurom Verešom, Ivanom Anđelićem Doktorom, Josipom Horvatom Mađarom i Danilom Markušom Kutinom. Doprinio razumijevanju tog hrvatskog herojskog doba i herojskih pothvata i podsjetio na osnovne činjenice po tadašnjim povijesnim procesima i događajima. U knjizi su sabrani tekstovi u kojima su 19 hrvatskih branitelja, heroja Domovinskog rata, iskazivali svoje najdublje osjećaje i javno progovorili kroz svoja svjedočenja o obrani domovine od Vukovara do Kupresa. Čitajući iskaze, oslikavaju se patnja i stradanje kakvih je, nažalost, u Domovinskom ratu bilo na tisuće. I kako i sam autor navodi, ova knjiga najizravnije se protivi hrvatskom bijegu od istine i zaborava. Iz ovih se svjedočanstava može jasno prepoznati kako smo proživjeli herojsko doba hrvatske povijesti i pojedinačna herojstva, ne samo ljudi spomenuti u ovoj knjizi, nego i herojstva više tisuća ratnih junaka, čija iskustva i svakako u budućnosti treba promovirati. Ta sudbinska važna prekretnica u životu hrvatskog naroda, nažalost, ipak ne odgovara stvarnim postupanjima u hrvatskom društvu. Sadržaj knjige i svjedočanstva ovih hrvatskih branitelja traže političku volju da stvarno izgrađujemo i utvršćujemo Hrvatsku kao samostalnu i prosperitetnu državu. Jer Hrvatske danas ne bi bilo bez državne samosvijesti koju su naši dragovoljci njegovali žrtvujući svoje živote u obrani od velikosrpske agresije. Ovo su knjigu pisali ljudi koji su u ključnim trenucima stvaranja Hrvatske države odgovorili zahtjevima svoga vremena i bili dostojni njegova povijesnog značaja. Svako podcjenjivanje ili razvodnjavanje hrvatskog nacionalnog i kulturnog identiteta, a posebno podcjenjivanje, marginaliziranje ili kriminaliziranje hrvatskih branitelja, rušenje temelja Republike Hrvatske. Hrvatska se mora izgrađivati tako da bude svjesna nacionalnog, državnog i kulturnog identiteta svojih državljana. Usklađivanje svih problema koje danas muče hrvatske branitelje, a umanjujući društvenu šizofreniju i depresiju, te izgradnju zemlje blagostanja. I u tom slučaju govorimo o domoljublju kao nenametljivom afirmiranju duha zajedništva. I danas su u Hrvatskoj potrebni ljudi koji će nam u sjećanju zadržati važne trenutke u životu jednog naroda i jedne zemlje, a to hrvatski branitelji nepokolebljivo čine. Na životnim sudbinama naših heroja razotkriva se stvarnost jednog doba, a upravo je sjećanje pojedinaca važno, jer ako tu povijest zaboravimo, nećemo znati što činiti i na čemu se temeljimo. Iako je Hrvatska odmah nakon Domovinskog rata pokušao prepoznati te stvarne junake i heroje Domovinskog rata, te im je od Domovinskog rata
597 odlikovanja reda knjeza Domagoja s ogrlicom za pokazanu osvjedočenu hrabrost i junaštvo u ratu. Nažalost, mnogi dokazani heroji ostali su bez tog odličja. A i oni koji su dobili to odličje, zajedno sa svim ostalim hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata, dugi niz godina ponižavani su i šikanirani. Uvjeren sam kako će i ove objavljene priče biti zapamćene. Nadam se da će biti poticaj za više poštovanja i odnosa prema žrtvi koji su hrvatski branitelji podnijeli za našu domovinu. Mi kao društvo ne smijemo iznevjeriti hrvatske branitelje, jer ne bi bez njih bilo Hrvatske. A na nama je da ta Hrvatska postane zemlja kako su sanjali naši poginuli i nestali, naši umrli i svi mi hrvatski branitelji i dragovoljci Domovinskog rata. Brigu o svojim herojima Ministarstvo hrvatskih branitelja i Vlada Republike Hrvatske na čelu s Andrejom Plenkovićem prepoznaje i provodi ne samo deklarativno. U prilog tomu govori i činjenica kako smo nakon 15 godina u ovoj godini osigurali veća sredstva u proračunu koja će Ministarstvu hrvatskih branitelja omogućiti između ostalog da sva bitna statusna i materijalna prava hrvatskih branitelja objedini u jednom zakonu. I to je trenutno najvažnija zadaća i aktivnost Ministarstva hrvatskih branitelja i mene osobno. Zajedno sa hrvatskim braniteljima kao partnerima svakodnevno radimo na tome. I kao ministar hrvatskih branitelja i kao hrvatski branitelj pozdravljam izdanje ove knjige Heroji i uvjeren sam da će kroz njen sadržaj i kroz svjedočanstva kako je stvoren naš identitet koji smo čuvali kroz povijest prepoznati i sve one znane i neznane. Koji su bili spremni svoje zdravlje i život dati za našu domovinu Hrvatsku. I stoga, cijenjeni profesore, hvala vam, jer ukazujete na važnost očuvanja sjećanja na žrtve, na doprinos ljudi koji su bili tu kada je trebalo. Hvala vam na neumornom radu i na svemu što činite u očuvanju vrijednosti stečenih i stvorenih u Domovinskom ratu. Hvala vam na svemu onome što ste kroz sve ove godine činili. Kako se junačka povijest hrvatskog naroda ne bi ostala nezapisana. Ali hvala vam i na tome što kroz sadržaj u uvodnom dijelu svoje knjige nudite perspektivu i nudite izlaz i pozivate hrvatsko društvo na drugačiji odnos prema hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata. Hvala vam lijepo. Sociologiju i filozofiju, a na Zagrebačkom sveučilištu
sveučilištu doktorirao je sociologiju. Bio je redoviti profesor na Arhitektonskom fakultetu te ravnatelj Instituta društvenih znanosti Opina u Zagrebu. Glavno područja stručnog interesa: urbana sociologija, sociologija razvitka, sociologija, sociologija ekologije i sociologija kulture. Autor je brojnih stručnih knjiga, za svoj rad dobio je brojne nagrade i priznanja, kako u zemlji, tako i u inozemstvu, od kojih izdvajamo godišnju državnu nagradu za znanost Ministarstva znanosti, obrazovanja i športa Republike Hrvatske iz 1997. godine. Profesor Rogić, može li Hrvatska akademska zajednica, posebice filozofska i sociološka, ponuditi odgovore na brojna pitanja koje muče hrvatsko poslijeratno društvo? I to one odgovore koji su samo djelomično mogu, koji se samo djelomično mogu pronaći u literaturi kao što je Poadnija. Dobar večer. Ovo pitanje je prilično komplicirano da bi se moglo govoriti ovdje za desetak minuta. No, u svakom slučaju, ova knjiga je dobar povod za razgovor o tom sklopu pitanja i tipu i toj vrsti prijepora. Ja ću uvodno možda početi najprije sa jednim paradoksalnim pristupom ove knjizi. Naime, počet ću od toga što ona zapravo zaključno nudi. Po meni riječ je o tri osnovna prinosa koje treba imati u vidu. Prvi je jasno, kao što je rekao gospodin general i ministar Medved, prvi je opći prinos borbe protiv zaborava i fragmentacije javnog sjećanja na ovo herojsko razdoblje hrvatske obrane od agresije i razdoblje stvaranja hrvatske države. Reći da se uspješno opiranje na tom zaboravu nije dostatna, to je jedan dio dobila, tek akademska obrada pojedinih tema i pitanja, nego je potrebno izvesti na vidjelo i različite svojeve sjećanja pohranjene u brojnim osobnim, obiteljskim, lokalnim povijestima. I ova knjiga ide tome sretno u susret, da budete čitali ove intervjue, tekstove intervjua sa našim braniteljima, vidjet ćete koliko je tu sadržaja, koliko je tu građe koja jednostavno izmiče konvencionalnim sredstvima analize prisutnim u akademskom sektoru. Ja bih samo još dodao, koliko je poznato, srodnih je pokušaja analize bio u institutu Pilar s projektom strukture sjećanja. Prije koju godinu, mislim da je ovdje ravnatelj, pa će o tome poći nešto, možemo o tome poslije nešto reći. No, s obzirom na skromne mogućnosti, nalaz one financijske projekcije nije razvio kako se željelo, no, znate, sami nikada nije kasno. Drugo autor ovom knjigom zagovara snaženje javnog interesa. Meni je dosta jedan posebni fenomen u Domovinskom ratu koji je dosta važan za dragovoljstvo. Ona je i u knjizi, je to nekoliko puta kazano, bila osnova uspješne obrane Hrvatske u prvom razdoblju obrane, kada se država i njezine institucije tek ustrojava i oblikuju. Zato ga ne treba posve podrediti braniteljstvu. Ovo braniteljstvo u osnovi oblikuje se potom kao normalni izraz organizacijski konsolidirane države koje računa s mogućnošću zakonite mobilizacije vlastita stanovništva na obrani. Ovaj fenomen je također nekako ostao ispod rada tako velik brojnih analiza, a bez njega se cjelina, pogotovo pobjednička linija Domovinskog rata, ne može do kraja razumjeti. Treći prinos ove knjige je snažan zagovor na korist jednog istraživačkog interesa za univerzalne vrijednosti iz kojih se izvodi i dragovoljački otpor srpskom jugoslavenskom agresoru i različiti oblici posebne kreativnosti koja se u tom razdoblju, uvrbene kreativnosti koja se u tom razdoblju afirmirala. Mnogima je poznato s koliko su strana bile izložene sumnji upravo te vrijednosti hrvatske obrane, pa se ona često karikaturalno nekako svodila na dakle, nečega jedan sukob koji nije ugrađena nikakva obrana temeljnih ljudskih vrijednosti. Istraživanje u tom
smjeru, jel, nisu konkurentna standardnim povijesnim istraživanjima, znači njihova komplementarna kvaliteta može poslužiti za utvrđivanje brojnih sada slabije argumentiranih uvida istina. I po meni najbolje bi bilo, premda tako prošli jučer nije napisao, na kraju knjige da je napisao, a kazano ovdje prije toga, nastavak u idućoj knjizi. Nekako se čini bolje nego nastavak u idućem ratu. Dakle, to je nekako pokušaj skice odgovora na ovo pitanje koliko akademski okvir analize može zahvatiti ovaj fenomen. Vidljivo je, s obzirom na njegove unutrašnje mogućnosti, da on doseže u nekim točaka koje su, usput bude rečeno, izuzetno dobro poslije dobavljene, ali neki fenomeni kao što je dragovoljstvo, kao što je društvena funkcija herojstva, tome izuču. Na to ova knjiga ozbiljno upozorava i ona je ozbiljan tako veliki poticaj istraživanjima u tom smjeru. Na tom tragu ja bih samo još podsjetio, ispričavam se ako malo otegnem, ali ja sam, čuli ste profesora, mi kad se dokupimo mikrofona, onda teško znamo stati, dakle ispričavam se ako malo otegnem, ali još bih dodao da ova knjiga zapravo se sabire oko tri ključna pitanja. Jedno je pitanje, to je temeljno pitanje, a ovdje je lijepo pročitano i oko čega se to sve skupa skuplja, to je tko su uopće heroji i kako oni u društvu funkcioniraju. Profesor Jurčević ističe da je riječ jasno o jednom skupu vrlina među kojima dominira hrabrost, požrtvovnost, jel? I spremnost na žrtvu i da tako jedna iznimnost, posebnost postignuća. Jasno je da je bitno razlikovati ove ratna razdoblja i mirnodopska razdoblja, pa je onda se nekako interes uzvije na ove ratne heroje. Odabirom ratnih heroja, a onda i heroja u širem smislu, svako društvo afirmira tako ili zadovoljava, ako hoćete, dva cilja. Jedan je što utjelovljuje preko heroja i junaka jedan sustav vrijednosti. I on preko tog utjelovljenja jednostavno postaje javno čitljiv, javno prisutan i da tako velim, djeluje regulativno, dakle djeluje ističući određene norme i vrijednosti, određeni moral na društvu. Međutim, ima jedna druga uloga koju heroji igraju i meni je nekako to, čini mi se vrijednim pročitati jedan citat jednog antropologa koji je inače se bavio analizom mitskih junaka. On se zove Joseph Campbell, ali sad to nije važno, ali samo ću vam pročitati kratko jedan njegov ulomak. Veli on, uspješna junakova pustolovina za posljedicu ima otključavanje i ponovo puštanje toka života i živog svijeta. Čudovoga toka može se fizičkim pojmom opisati kao pruženje hranjive tvari, dinamički kao strujanje energije ili duhovno kao manifestacija milosti. Te razlike u prikazu lako se izmjenjuju jer predstavljaju tri stupnja zmišljavanja jedne te iste životne sile. Milost, hranjiva tvar, energija, one teku u živi svijet, i sad dolazi ključno, a gdje god presuše, život se raspada na smrti. Dakle, u ovoj drugoj ulozi, heroji jednog društva pojavljuju se zapravo kao jamci njegove životnosti i životnih stanja. Jedan od utemeljitelja hrvatske sociologije s početka 20. stoljeća, Ivo Pilar, po kojem smo nabirali ime institutu, on voli govoriti o biocentričnosti društva. Dakle, o društvu koje je utemeljeno u sposobnosti za život. Dakle, imamo na jednoj strani ovo utjelovljenje vrijednosti, na drugoj strani prisutnost heroja i junaka otvara jedno polje životnosti bez kojih zapravo nema tog dotoka, te kreativne, tvorbene životne energije unutar koje se onda mogu zbivati svi ovi društveni procesi demokratske konstitucije kojima teško. Drugo pitanje je
Kako se uopće uspostavlja taj krug društveni, taj društveni panteon, taj krug junaka i heroja? Vidljivo je zapravo da se, da to nije linearni proces koji je nekonfliktan, koji je od početka, da tako velimo, gdje se od početka svi slažemo od toga, dakle, riječ je o jednom ujedno rečeno ping-pongu. No, ako je jedno društvo životno autonomno i politički rečeno suvereno, dakle, odvojeno od izravna nasilnog plaka drugih moćnih ili važnih društava, proces oblikovanja tog društvenog panteona unutar različitim unutrašnjim razlikama ima izgleda okončiti se stanovitom suvlasnošću. Pri tome nezanemarivu ulogu igraju toliko uvidi s akademskom legitimacijom o kojima smo počeli razgovarati ili legitimacijom visoke kulture, toliko i mreže sjećanja prisutne u obiteljskoj, narodnoj kulturi od osnovu. Pokazalo se da su europskim društvima ta dvostrukost obvezuje, pa u društvenom panteonu možete pak susreti kraljeve aristokrate, ali i buntovnike i superzine likove. U brojnim junačkim likovima ta se prividno oprična obježja čak nerasvidivo spajaju. Ja ću podsjetiti na jedan lik s kojim počinje hrvatska zapravo moderna svijest, a to je lik Judite s kojom Marko Vaklić počinje hrvatsku autorsku književnost. Taj lik u isti mah je lik gospodje iz visokog društva i lik tajne urodnice pripremne za žrtvovati se za slobodu. Dakle, o liku Ante Starčevića napisane su također slične analize, a ima još ovakvih analiza koji upućuju na tu postupu. Dakle, ovdje je bitno da je životna autonomija društva i politička suverenost uvjet unutar kojih je moguće izgraditi koherentan, suglasan, društveni panteon. Ako toga nema, jasno je da se on, fragmentira. To je izuzetno, meni se čini to jedan od izuzetno vrijednih uvida koje ova knjiga sugerira. I treća knjiga, treći stav zapravo koji ovdje u ovoj knjizi je ključan, svodi se na stav kako aktualno hrvatsko društvo nije pripravljeno sad zbog navodnicima, sad na institucionalizaciju herojstva, glavne vrijednosti herojskog doba hrvatske povijesti. Tada je jasno u hrvatskoj obrani presudno bilo dragovoljstvo. Dakle, ova sedimentacija iskustva jasno ide kroz institucije, a institucije se nekako definiraju kao društvene tvorevine koje su usmjerene na nadosobnu stabilnost i značenje društvenog ponašanja. Dakle, koje homogeniziraju društvo na temelju određenih ključnih vrijednosti. Jasno je da takva jedna, ako hoćete, sedimentacija takvih vrijednosti nailazi na različite otpore unutar ove moderne hrvatske, neposredne hrvatske povijesti. Vi znate da su barem tri procesa išli o tome usuprot. Interpretacija Domovinskog rata kao udruženog zločina poduhvata, interpretacija Domovinskog rata kao dogovorenog rata, interpretacija braniteljske populacije kao skupine lovaca na socijalne rente. Dakle, sva ova tri procesa su išla izravno protiv ovakve jedne konsolidacije društvenog panteona izvedenog iz domovinskog rata. Međutim, jasno je da je reći da je cijela institucijska mreža suvremene moderne Hrvatske baš bila posve otporna na prijem ovog iskustva i ovog hrvatskog doba hrvatske povijesti, nije jasno do kraja točno, a na tome ne insistira ni sam profesor Jučević, on je, znate, i sami povjesničar, vrstan povjesničar, pa je i on obvezatan jednostavno poštivanjem određenih činjenica. No, u svakom slučaju, ostaje da je jedan od tih temeljnih fenomena iz tog razdoblja dragovoljstvo, koje je već stvorilo jedno posebno iskustvo, da je ono ostalo ispod rada, da tako velim. Dragovoljstvo poznato počiva na samopozivu, na radikalnu pripravnost i na žrtvu za dobrobit zajednice, i premda se da kako u okviru tadašnjeg ministarstva unutrašnjih poslova, godine 1992. formiraju prve službene postrojbe za obranu od Jasenovca, u tome
više od mene, držimo da je izvan sumnje kako je dragovoljstvo ona energijska motivacijska osnova koja Hrvatsku obranu u tom razdoblju drži na okupu. Dragovoljstvo u tom spomenutom razdoblju nije masovno, kako se često voli možda ili želi prikazati. Izvješća dragovoljaca s više ratnih područja pozorno potvrđuju, no svakako je brojnija tamo gdje je agresorska ugroza izravnija i snažnija. U njegovim mrežama odlikuju se brojni primjer izvanredne hrabrosti, vojne snalažljivosti, prosvjetljivosti, inicijative, odnosno. Iz perspektive uređena vojna gradovanja takva praksa mogu izgledati odveć nepouzdanim, anarhičnim, bez potrebne discipline i koordinacije, a na druge strane, bez takvog dragovoljstva u promatranom razdoblju teško je predočiti uspješni otpor agresoru. NATO cilja i Vučevićevo upozorenje koliko daleko dosežu silnice takvog dragovoljstva. Zato dopustite mi jedan ovdje privat odabrani primjer. Znači, na najzadnije se uči jedna izjava Andrije Hebranga o pokojnom predsjedniku Tuđmana. Upitan 91. što će biti, probije li agresor tadašnju hrvatsku obranu, predsjednik je odgovorio: otićemo na Kupu i tamo herojski pobijete. Iz današnje perspektive, dakle, nije prijeporno ovo državničko umijeće predsjednika, ali nama barem ne bi on ostaje trajno blizak po ovom pravu dragovoljstva koje je ovdje utkano. U okviru takva dragovoljstva oblikovala se dublja sedimentacija solidarnosti s hrvatskom slobodom i pitanje koliko se ona ta solidarnost provela u institucijske prakse treba svakako trajno držati. Dakle, to bih negdje zaokružio, nadam se da nisam previše ugrao vremena, zaokružio ovaj iskaz. I samo bih na to... izvukli su me van, svu natečenu i raščupanu od batina.
i dalje sam rištala tražići da mi daju moje dijete. Vidjeti to, jedna moja poznanica je rekla, Violeta, ništa se ne brini, ja ću čuvati Zokija. Spasi se, a ja ću brinuti za njega kao da je mora. Začudo, čuvari su to prihvatili i rekli ženi, eto ti dobre, neće da srbi nauke. Dijete mi je zaista s tom ženom otišao u Hrvatsku. No to tada nisam znala. Pa su me u logoru često zlostavljali govoreći da je dijete u Srbiji i da ga odgajaju kao četnika. Tjedan dana sam ostala u sobi smrti u vukovarskom logoru Veleprometu. Strašno sam premlačivana. Više puta su me odvodili na lažna strijeljanja. Svakog dana su me uz batine saslušavali, tražeći da priznam najrazličitije i najstravičnije zločine koje su izmišljali. U tih tjedan dana sam vidjela i čula da su istori još strašnije od mene došli i svi drugi muškarci i žene koji su bili u sobi smrti i u logoru Veleprometu. Jedne večeri su ubili 4 ljudi. Nekog čovjeka su izdali i vratili izrezanih obraza. Osim premlaćivanja i odvođenja na lažna streljanja, bilo je silovanje žena i muškaraca, brojni logoraši su ubijani na Veleprometu ili su odvođeni u nepoznato i nikada nisu pronađeni. Ni ja sigurno ne bih na Veleprometu ostala živa i zlostavljanja nadavno nije prekinuo Ljubiće Akanasov, Makedonac i oficir JNA. On me spasio od sigurne smrti. Najprije je postavio čuvare u koji imao povjerenja i koji nisu dopuštali da mi prilaze zlostavljači, a potom me premjestio u logor u Vukovarskoj vojarni. U tom logoru je također bilo zlostavljanje, ali puno manje mjeri nego na Veleprometu. Iz vojarne sam s grupom žena logorašica najprije prenesena u logor Stajčevo kod Zrenjanina u Srbiji, a potom u logor u Srijemskoj Mitrovici. U logorima sam provela ukupno mjesec dana i potom sam oslobođena u jednoj od razmjena. Kad sam stigla u Zagreb, našla sam i svojeg sinčića. Do ožujka 1991. oporavljala sam se u Zagrebu, onda sam se priključila obnovljenoj 204. brigadi vukovarskih veterana koja je bila smještena u bazi Rakitje kod Zagreba. Brigada je bila u procesu ustrojavanja i u njoj se postupno uključila većina preživjelih vukovarskih branitelja koji su bili rasvršeni svuda po Hrvatskoj. U prvoj polovici travnja 1992. s većinom pripadnika brigade otišla sam kao dragovoljka braniti Bosnu i Hercegovinu. Najprije smo na Kupresu imali žestok pokršaj s agresorom i tu je poginula i ranjena nekolicina Vukovaraca. I u svibnju sam ostala na tom bojištu, a bazena je bila u naselju Galečiću kod Šulice. Tu sam prvi put pucala iz protuavionica. Poslije toga sam sa skupinom vukovarskih branitelja otišla na istočno slavonsko bojište kod Komletinica. To je kod otoka južno od Vinkovaca. Tu sam uglavnom bila s grupom lokalnih osobaca. Kad je u jesen 92. u Vinkovcima ustrojena 5. gardijska brigada, uključila sam se u njezin sastav. Glavninu zapovjedništva i većinu vojnika te brigade činili su vukovarski branitelji, pripadnici bivše 204. vukovarske brigade. S 5. gardijskom sam od početka 93. provela na bojištu u Zadarskom zaleđu, a poslije toga na južnom bojištu. U mirovinu sam otišla 1996. godine, nakon što sam na bojištu ukupno provela 1696 borbenih dana. U mirovinu sam u cilju narodnice Hrvatske vojske, a u mirovinu sam otišla kao hrvatski vojni invalid zbog niza bolesti koje su posljedica zlostavljanja u logoru i lakših ranjavanja. Ogorčena sam, toliko plačem da i ne znam što ću sa sobom. Dugo sam vjerovala u pravdu, iako znam da nitko ništa neće vratiti moga sina, znala je kazati u cvijenan bac, u
vrstama njegovog zuba. Otpore se para njezino srce. Nakon svake javne objave koje kažnih sramovnih presuda srbijanskim zločinicima, kako presuda u Beogradu, tako i u Hagu, ona i dalje postaje tužna i razočarana. Pavao Skudić rođen je 16. srpnja 1965. godine u Zagrebu, te dana 1991. nije se dvoumio između širo otvornih vrata odbjede u Minhenu i ratom pakla u Vukovaru. Pa je u svoje 26. godine pristupio HOS-u, te iz Zagrebačke uprave s prijateljima odlazi na Vukovarsko bojište. Odmah je teško ranjen. Iz Vukovarske bolnice takozvana Jugoslavenska narodna armija odvodi ga na Ovčaru i ga zvjerski ubija. Zakopan je u masovnu grobnicu s preostalih vjesnina svojih ratnih prijatelja. Ona je samo na izgled obična žena, a zapravo je po svim kriterijima prava heroina. Ona je jedna od veličanstvenih hrvatskih majki koje su odgojile hrvatske heroje. Heroji i heroine. Bavi se večeras s nama, pa je molimo da nam s nama podijeli svoje sjećanja i promišljanja. I bavi se. Tako i tako, vjerojatno da je među tima i naš sin.
i 97. godine bila je identifikacija, ali samo klasična je sada, nije 200 bilo nabacano jedne na drugu. Nisu ni mogli. Dobili smo samo zubalo. Moj suprug se jako teško tire s time mirio, veliko zna je klasična rađena. Teško se s time mirio, ali ja sam rekla, nemoj se, možda se koja majka ove na pustima našega sina. Ja se molim tu, pa to je isto. Ja sam se tako s tom sudbinom umirio. To moj suprug se nije mogao i on je već u trećem mjesecu smo sarakili sina, u 9. mjesecu mi je suprug umro. Od tuge on nije mogao. Odala sam i u Beograd na suđenje. I to vam moram reći. Ne znam, oni dođu u sred Zagreba i tu, mislim, vrijeđaju nas, mene prvu. Mi, majke u Beogradu, Štrbac, svaku riječ je rekao, ustaše su ovo, ustaše one. Mi smo, majke, imale hrabrost da smo se digle i da idemo van, da mi odlazimo, mi nećemo tamo biti, ja nisam ustaška, ni ne znam. Mnogi smo rođeni, ja sam 46. godine, ja ne znam za ustaštvo. Ja. I i sude, ova gospođa Kandić, koja je to vodila, pita zašto ste se dizali, kud hoćete ići? Onda se mi rekla, gospođa Kandić, pa kaj smo mi svi ustaše? Onda je sudac veli njemu, hoćete reći se izvinuti, jer vi niste na sve vrbate tako. Veli da ne, jer kad smo se mi dizali, mi bi bile jednostavno otišle. Jer nemamo šta tamo očekivati. Ja sam se puno pitala, ne znam koje je to suđenje tamo organizirano, smo išli u Beogradu na to suđenje. I kada se pitalo završetak suđenja, to ne mogu nikad zaboraviti. Naša vjera nam veri oprosti. Kada je sudac rekao, hoćete se izvinuti obiteljima, majkama, za ovo nedjelo koje ste radili, oni su sve u detalje pričali šta su radili našim sinovima. Oni su se s time ponosili i rekli su ne, mi se ponosimo što smo to radili jer smo branili svoju otačbinu, a mi im neka oprostimo, a nisu nas tražili oproštenje. Ja trebam oprostu, griješno idem na ispovijed, ja molim za oproštenje, a oni nama to nisu. Oni su se s time ponosili što su to radili. Majke i očevi, da uverim, ja sam prvi dan kad ta grobnica tamo bila napravljena, išli smo, tamo se vidjelo ono grmove, piđame, gornji dio, donji dio. Moje oko stalno je znam da imam plavu piđamu, jer bom ja to vidjela. To treba, mislim, mene samo Bog drži na svijetu i niko drugi. Ja sam to sve mogla pretrpjeti, a i ovim majkama dajem hrabrost, uvijek samo s njima. Ću do kraja smo zarekli da ćemo biti zajedno dok se posljednji naš branite ne naći. Ja vam više ne bih htjela mislim. Tu sudbinu svoju sam ispričala i u Hagu, tajniku Haškog suda sa profesorom Šeparovićem. Plakao je pred menom kad sam rekla svoj križni put. I Šibančani ja onda dobro 10 godina još zato. Da nakon je on pušten. Evo majke i oče, prijatelji mojega sina su tu isto, koje isto jako lijepo pozdravljam, uvijek me se sjećaju i drago mi je kad me nazovu. Da ipak s nekim porazgovaram, jer to su moji sinovi. Hvala vam lijepa. Hrvatskog državnog sabora, gdje se politički snažno
pamtimo ga i kao istaknutog hrvatskog branitelja iz Domovinskog rata, magistar Ramović je pukovnik Oružanih snaga Republike Hrvatske, kao i prije 26 godina, tako se i danas snažno i valjano kritički odnosi prema društvenim pojavama koje dovode u pitanje hrvatske državne suverenitete i hrvatski povijesno kulturni identitet. Autor je brojnih publikacija za svoju filantropsku misiju ostvaruje u brojnim nevladinim organizacijama koje posebice izdvajamo Hrvatski klub jednog od večerašnjih suorganizatora. Gospodina Ramoviću, izvolite. Hvala lijepa, dragi kolega i brigadiru Vladanoviću. Čast mi je bila da sam vas poznao u Domovinskom ratu i čast mi je da me danas predstavljate. Dragi prijatelji Hrvatice i Hrvati, borci Domovinskog rata, oni koji ste preživjeli, koje mnoge mi ovdje, koje znam. Kolega Jurčević i ja smo na neki način jako vezani sa ovom knjigom već 20 godina. Prije 20 godina bili smo sudionici domu našeg velikog ustanka za slobodu hrvatskog naroda te za hrvatsko proljeće. Naravno, bili smo poraženi tada u tom trenutku i politički i policijski. Dobili smo dosije. Međutim, uhvatili smo cijela njegova generacija i on i ja posebno i neki naši kolege 22.12.1971. kada je već ovdje spomenuti trostruki heroj, a zapravo trostruki zločinac, na sastanku obilježavanju prve proletarske u Rudom rekao i ovu rečenicu. Prije će Sava poteći uzvodno nego što će Hrvatska imati svoju vojsku. U tom trenutku, nakon toga, naše generacije, među kojima je kolega Jurčević, bilo jasno da bez rata nećemo obnoviti Hrvatsku državu. Nažalost, to se i dogodilo prije 26 godina. I stoga sam u isto vrijeme ponosan na njegovu knjigu, a u isto vrijeme mogu vam kazati i emotivno vrlo potresen tom knjigom, jer ona izlazi nakon 25 godina. Dragi prijatelji, ona je trebala izaći prije 20 godina. Ali netko se pobrinuo da izađe nakon 25 godina. Dakle, nikada nije kasno, ali mnogi su hrvatski branitelji umrli na radost naših neprijatelja. U Domovinskom ratu poginulo je 15.000 hrvatskih boraca. Koliko danas znamo, vjerojatno je brojka i veća. A u međuvremenu, u ovih 20 godina, umrlo je 50.000 hrvatskih branitelja, od kojih se 2.000, možda je čak i 3, izvršilo samoubojstvo. To se samo odnosi na Republiku Hrvatsku, a zaboravljamo branitelje Hrvatske vijeća obrane, koji se također poubijalo oko 2.000. Oni su u stvari također žrtva Domovinskog rata i oni smatraju već ove heroje o kojima danas govorimo. Ovdje su opisane sudbine 19 ljudi. Kada sam pročitao ovu knjigu, pročitao sam jednu noć, jer nisam mogao zinuti oka sa nje, budući da sam mnoge takove ljude poznavao. Onda mi je zapravo palo u oči tri faze u životu svakog od ovih ljudi. Prvo, strašno je važno ovo što je kolega Jurčević napravio. Ovdje nema hrvatskih generala u ovoj knjizi. Ovdje nema istaknutih čelnika političkog ili života Republike Hrvatske. I to je dobro. Ovdje se nalaze obični ljudi koji su na svojim leđima izneli obranu domovine. I prije svega, zapaljuje vas kada vidite da su to takozvani mali, a u stvari veliki hrvatski ljudi, koji su živjeli svoje živote kao obični sugrađani našega društva. Oni su po zanimanju bili dragovi tehničari, automehaničari, pekari itd. Ljudi koji su od života očekivali da u životu budu bar malo sretni, tada se na njihovu domovinu iznenada kao
I nevjerojatno je da oni u tom trenutku ništa drugo nisu mislili, nego nisu mislili na svoj život. Nego su mislili na živote prije svega svojih bližnjih, a onda svojih prijatelja, susjeda i svih onih ljudi koji se nazivaju Hrvatima. I pročitat ćete njihov križni put. Oni su naime prolili svoju krv za novom. Međutim, to je taj drugi dio njihovog života opisan u ovoj knjizi. Treći dio njihovog života je previše tužan, a da bismo danas govorili o njemu, ali ga ipak moram spomenuti. Treći dio u životu svakog od ovih 19 ljudi je patnja, duševna patnja nakon Domovinskog rata. Ne radi se, dragi prijatelju, o famoznom PTSP. Radi se o nečem drugom, radi se o zaboravu naroda, jednog dijela našeg naroda, koji je zaboravio svoje borce, svoje istinske heroje. Sjetio sam se kada sam prije mnogo godina gledao jedan film o japanskim ratnicima koji potiču iz velikih samurajskih obitelji. Bili su prikazani kada su bili živi, ljudi koji su bili heroji Japana u Drugom svjetskom ratu. Kao što znate, Japan je rat izgubio. Oni su bili zapravo prikazani kao ljudi na dnu društva, kao ljudi koji su prosili za svakodnevni kruh na ulicama Tokija. A onda sam si mislio, pa kako je to moguće da japanski narod ne smije svoje junake? Japanski narod ne mi smatra, ako nisi pobjedio, nisi heroj. Ili barem poginuo u tom ratu. Naprotiv, u Hrvata događa se upravo suprotno. Živi postaju još jednako ubijeni od vlastitog naroda. I ovo moram reći, ne mogu to izdržati. I to je taj grijeh koji reći na svima nama. To je taj grijeh koji moramo ispraviti, jer inače Hrvatske države neće biti. Naši sinovi i kćeri će kazati, tata, zašto si se borio, mama, zašto si bila u Domovinskom ratu? Pogledaj što ti čine, pogledaj što čine svima nama. I to je to što moramo ispraviti, zašto je ova knjiga zapravo apel i opomen, da vidimo. I s time ću pokušati završiti što je tajna Domovinskog rata. Zašto smo unatoč svemu pobjedili i zašto smo unatoč zapravo ovom zaboravu još uvijek tu i zašto naša domovina zapravo po svima nama koji smo bili, a posebno po žrtvi onih koji su poginuli, još uvijek postoje. 1994. jedan američki general koji je bio u Hrvatskoj, je pitao me kako ste mogli izdržati ovaj strahoviti napad koji je bio na vašu domu. Znate, po našim podacima, nakon što nekrijete da bila je 140 prema 1. To nijedna vojska ne može izdržati. Koja je tajna vašeg odgovora? Bio sam, moram priznati, jako zbunjen i zatečen, nisam znao što bih odgovorio. Nakon 15 dana u Hrvatskoj došao Ivan Pavao II. Dan nakon toga vidjeli smo se spomenuti general i ja. Tata mi je rekao, znam zašto ćete pobjediti. Shvatio sam to nakon što sam vidio doček pape. Shvatio sam da nam je na prvom mjestu Bog, na drugom domovina i na trećem obitelj. Zove se Patrice Chatel.
oficijal glas francuske vojske došao u Hrvatsku boriti se kao dragovoljac. Kada sam ga pitao što zna o Hrvatskoj, rekao je ništa, osim jedne jedine stvari. Vi ste katolici. Zato pozdravljam svog prijatelja Patrisa Šarovela. Neka mu bude vaka Hrvatska. Na Bistini kod Stona bio je tijekom domovinskog rata presudna i najkritičnija točka južno-dalmatinskog bojišta. Na tom su mjestu hrvatski branitelji 1991. i 1992. junački zaustavljali nevretine napade oružano i brojčano neusporedivo nadmoćnijeg srbijansko-crnogorskog agresora, koji je tu uporno pokušavao presjeći hrvatsku obranu i tako okupirati južni dio Hrvatske, to jest šire dubrovačko područje. Braneći Hrvatsku na uzvisini Štedrici kod mosta na Bistrini, 24. ožujka 1992. poginuli su Goran Krišić i Ivica Vuco. Tijekom žestokog neprijateljskog napada, najprije teško ranjen Ivica Vuco, kojeg je Gelen pogodio u glavu. Ranjenom Ivici su pod neprijateljskom paljbom u pomoć priskočili Goran Krišić i Izudin Bečević Čelo, pa je Izudin ranjen Gelenom u ruku. Usprkos tome, ranjeni Izudin i Goran nastojali su izvući ranjenu Ivicu. Tada je do njih pala još jedna neprijateljska granata. Njeni su geleri na više mjesta izrešetali Gorana, a Izudina je eksplozivni udar odbacio s tog mjesta i onesvijestio se. Ranjeni Izudin je uskoro došao svjesni, pa je teškom mukom uspio do zakona izvući teško ranjene prijatelje, najprije Gorana, a zatim Ivicu. Oni su bili toliko teško ranjeni da im se život nije mogao spasiti. Preživjeli hrvatski heroj Izudin Bečević Čelo kasnije napisao knjigu Braća po oružju, u kojoj opisuje dramatične posljednje trenutke života dvojice svojih subojovnika i heroja, Gorana Krišića i Ivice Vuce. Iznenada u bunker uleti Goran Krišić. Jedna granata opet pada u našoj blizini. Tada smo čuli nečiji brisak koji je proparao nebo iznad nas, strah koji smo osjetili. Nije se mogao nikakvim riječima opisati. Goran i ja istrčali smo iz bunkera. Ivica Vuco ležao nekomično na golom kamenju kada smo ga okrenuli. Polno smo urliknuli. Gelen mu je uništio glavu i izbio jedno oko. Tiho je krkljao. Bio je još živ. Izdrži Vuco, ječao se. Najdraži prijatelj umjereni pred očima. Moramo ga iznijeti odavde, rekao Goran. Uzeo je Vucu ispod ruku, a ja za noge. Ponijeli smo ga prema bunkeru. Na jednom ispred nas prolom i strahovita eksplozija koja me zaslijepila i odbacila. Ajme, meni majku. Čuo sam, kao kroz mamu, bolni uzvik Gorana Krišića koji je pao pogođen gelom. Kada sam se nadljudskim naporima uspio podići na koljena, osjetio sam da sam ranjen i da bi se iz lice zajedno s kišom sjela krv. Dopuzao sam do Vuce i Gorana koji je teško disao. Zavukao sam noge ispod Gorana, glavu mu stavio na svoje prsti i počeo natošli puzati prema bunkeru. U bunkeru sam ga zaštitio vrećama s pjeskom jer su geleli, letjeli svuda u okolo. Vratio sam se i na jedvite jade u bunker dovukao i Vucu. Okrenuo sam se Goranu. Bio je sad ispušen od gelera. Svo vrijeme sam urlikao, pozivajući da mi netko pomogne. Molio sam Vucu i Gorana da ostanu živi. Molio, obojica su umrli, a ja im nisam mogao pomoći. Bol koji su mi razdirali tijelo, nisam više osjećao. Bol za prijateljima, braću po oružju, razdirala me stotina puta više. Poludio sam. Sjeo sam između njih i poželio da iskrvarim i umrem.
o hrabrosti, karakteru, sposobnostima i herojstvu Gorana Frišića. U Hrvatskom domovinskom ratu posvjedočio je general Ivo Jelić, koji je dao ocjenu njegove borbene vrijednosti i zapovjedne odgovornosti. U toj ocjeni je između ostalog zapisano. U jednom trenutku bio mi je potreban posebno pouzdan i odgovoran zapovjednik za dužnost zapovjednika osiguranja cijelog prostora zone odgovornosti na kojem djeluje brigada i ujedno zapovijedanje brigadnom policijskom postrojbom, a tako se nalazio u osobi Gorana Krišića. Pozvao sam Gorana i odredio ga da preuzme novu i višu zadaću zapovjedništvu brigade koju je Goran kao disciplinirani zapovjednik i preuzeo. Spomenutom zadaćom Goran je izuzet od neposrednih borbi na prvoj crti i teških životnih uvjeta. Ali nakon dva dana Goran je došao kod mene sa zamolbom da ga oslobodim ove dužnosti i da mu dopustim da se vrati među svoje diversante i borbene okršaje na prvu crtu. Ovim postupkom Goran je dokazao da je tip rasnog vojnika i da ga ne zanimaju visoke salonske dužnosti manjih opasnosti. Nažalost, u jednoj od tih teških i opasnih zadaća na koti 398 Vepar iznad zaljeva Bistrina na južnoj bojišnici, 4. brigada je izgubila jednog od svojih najboljih zapovjednika, Gorana Krišića. Rođen je 1951. godine u Studenicima pored Imotskog, a od ranog djetinjstva živi i radi u Zagrebu. Oženjen je i otac 7. djece. Nakon što je diplomirao povijest i filozofiju na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, profesor Josip Jučević do kraja se znanstveno predaje istraživanju novije hrvatske povijesti, a središnje teme su ratno i poratno stradalištvo vezano za Drugi svjetski rat, Hrvatski domovinski rat, te hrvatsko iseljeništvo. Sveučilišni je profesor suvremene svjetske i nacionalne povijesti, autori brojnih knjiga, znanstvenih i stručnih radova. Bio je sudionik Hrvatskog proljeća, prvovodac je Hrvatskog domovinskog rata, te osnivač i prvi ravnatelj Središnjeg arhiva Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Radio je i kao samostalni savjetnik u Državnoj komisiji za utvrđivanje ratnih i poratnih žrtava. Bio je član Savjeta Vlade Republike Hrvatske za pripremu prijatelja suda pred Međunarodnim sudom za prostor bivše države. Član je komisije za martirologiju Hrvatske biskupske konferencije i biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Bio je ekspertni svjedok u 3 suđenja za ratne zločine pred Haškim tribunalom i pred sudovima u Hrvatskoj. I više nego aktivno sudjeluje u hrvatskom javnom životu kroz institucije civilnog društva. Riječ ima autor knjige, profesor doktor Josip Jurčević. Mom dragom kolegi, također govore su prošlo domaćnog rata i
niko drugi, niko drugi zaista ne zna, a zato je potrebna i duša koju ona ima, pa njoj posebno zahvaljujem. Na kraju, ono što je najvažnije, oni koji su najvredniji, a jedan dio njih je ovdje, i koji su živi, hvala Bogu, a bez kojih ove knjige ne bi bilo, a ostali su, kao što kaže Ivo Rogić, ispod radara, nažalost, institucija, pa bez njih ne može biti, i bez jednosti, promjenosti, politike u hrvatske budućnosti. Oni su ovdje, ja bih htio njih posebno pozdraviti pojedinačno, pa bih molio, evo nato kako je to bilo redoslijedom u knjizi, ovdje negdje Mladen Rogić, pa bih ga molio da dođe po svoju primjera knjiga. Ja da vidim. Prema želji naših
majke, dakle, ona želi, a i ja isto tako, ne samo ovo je knjiga za njezinu unuku, Ivu, pa joj ja sa zaista najvećim zadovoljstvom predajem ovu knjigu upravo za njenu unuku sa željom da sve druge unuke u Hrvatskoj pročitaju ovu i slične knjige da bi mogli biti jednaki heroji u mirnodopskim uvjetima u sretnoj Hrvatskoj. Thank you.